Marko, čestitka tebi i dečkima na velikoj odličnoj pobjedi, opet visoko uvjerljivo. Moglo bi se reći puno bolje prvo poluvrijeme, ali evo, na kraju ste to ipak uspjeli iskontrolirati i uvjerljivo pobijediti na kraju. Da, hvala. Da, mislim da smo ovo prvo poluvrijeme stvarno odigrali tako kako smo morali, kako smo trebali. Dobro agresivnu obranu, puno ovih lagih golova i tu smo napravili razliku. Drugo poluvrijeme, ja, malo smo, kako da kažem, možda išli iz pete u treću i napravili par greška, oni su to kaznili sa lakim golovima, ali na kraju ipak je to Europa, europsko takmičanje i sa 10 golova nekako pobjediti nije samo tako i ja čestitam dečkima, ekipi i nakon tih obe dvije utakmice mislim da smo možemo biti zadovoljni, ali to tek početak i isto hvala publiki za ove dvije utakmice, za što su došli tu nas podržavati i idemo dalje. Neugodna brza momčad. Da, igra ovo agresivno 5-1, na nekim slučajima isto 3-3. Tu ima i velika opasnost, izgubiš loptu i oni to odmah brzo kazne sa lakim golom, ali ja mislim da su ovo prvo poluvrijeme baš super odigrali, a drugo, kao što sam već rekao malo, ali dobro, neće biti tako lako poslije u Portugalu, ali ja mislim da smo ipak bolja ekipa i da ćemo na kraju, kao što nam je cilj, završiti grupu na prvom mjestu. Neka bude tako, sretno. Hvala.